Voćna čarolija sastojci za kore 10 jaja 10 kašika šećera 2 kesice praška za pecivo 10 kašika brašna 2 dl ulja 2 dl jogurta 3 kašike kakao fil 200 g gustina 1 kesica vanilin šećera 1 bela čokolada 1 zapeta 2 lemleka 200 g šećera 250 g putera fil 2 250 g šećera, 6 dol vode, 500 g voća, 3 kesice pudinga i jagoda, malina. Glazura, 200 g crne čokolade, 100 g bele čokolade, malo ulja priprema za kore. Ulupajte 5 belanaca, dodati 5 kašika šećera, 5 žumanca i dalje dobro mutiti. Dodati 5 kašika brašna, prašak za pecivo, 1 dol ulja i 1 dol jogurta. Ispeći koru u pleh veličine 25x40 cm, staviti pek papir. Peći na 200 c, kratko, probajte čačkalicom da vidite kada je gotova. Isto tako uraditi i sa drugom korom samo dodati 3 kašike kakaoa. Fil staviti litar mleka da se kuva, pred vrenje iskidanu belu čokoladu dodati i mešati da se ne zalepi čokolada za dno. U vremenu razmutiti gustin i šećer sa dva dol mleka. Kada provri, skinuti sa vatre, dodati gustin, vratiti na šporet, smanjiti malo temperaturu i ukuvati kao puding. Ostaviti da se ohladi, umutiti penasto puter, pa u njega ubaciti ohlađen fil i sjediniti. Fil 2 U jednoj šerpici sipati 300 g šećera i 4 dol vode da vri, sipati voće, ja sam imala smrzute višnje, ali može bilo koje crveno voće, jagode, maline i jedno četiri minuta da se kuva. Posebno razmutiti tri pudinga od jagode, maline u dva dol vode i zakuvati u voće. Pustiti da se ohladi, ređanje, bela kora, voćni fil, jedan, dva belog fila, crna kora, jedan, dva belog fila, Glazura od čokolade. Glazura, crnu čokoladu iskomadati, sipati malo ulja i na blagoj vatri rastopiti. Belu čokoladu sam otopila u mikrotalasnoj, isti postupak, raskomadala, malo ulja, uljkučiti mikrotalasnu na 700 otvarati se vremena na vreme, malo promešati, pa nastaviti sa rastapanjem. Kada je i bela spremna, presuti je u kesu za zamrzivač crnu čokoladu naneti na kolač pa nanositi belu iseći vrh kesice pa sipati crte čokolade vodoravno po dužini kolača napraviti mali razmak između crta a zatim uzeti neki štapić ja sam onaj zaražnjiće pa povlačiti uzdužne crte po širini kolača gore dole tako ćete dobiti šarenu površinu za najnovije recepte kliknite zvon s like i subscribe